Pa ponavljam uvijek isto. Znači, mi smo imali u proteklih 2017. godine do danas, iako ne uključujemo tu 2023. godinu, znači sa zaključku sa 2022. godinom, 7,5 milijardi govorim kunama veće prihode regionalnim i lokalnim jedinicama, znači svim županijama, gradovima i općinama. Kad govorimo konkretno o gradu Zagrebu, to je od 2017. do 2022. to je negdje oko 40% su veći prihodi u gradu Zagrebu kad govorimo o porezu na dohodak, naravno prirezu, jer je to rezultiralo svim onim krugovima reformi koje smo mi radili kao vlada i mislim da ta teza koja se stvarno provlači kroz medije, da sve te porezne reforme koje su rađene i donijele su veću fiskalnu decentralizaciju, odnosno veću odgovornost, ali više obveza, ali i više prihoda jedinicama lokalne samouprave su bile sjajne. Mislim, imate puno županija kojima su prihodi porasli 100, čak i 200%. Govorimo o gradu Zagrebu, to je oko 40%, u Splitu preko 50%, u Osijeku oko 60%, u gradu Rijeci oko 50%. To su strahovito veliki prihodi koji su isključivo išli prema jedinicama lokalne samouprave. I sada reći da uz činjenicu da će oni koji u 2023. godinu rast poreza dohodak, raste minimalna plaća, raste prosječna plaća, poslodavci su najavili veće plaće. I to se događa. Znači, još će biti veći prihodi kroz 2023. godinu i sada govoriti u pola fiskalne godine, znači negdje na polovici godine, će se ljudima uvesti maksimalna stopa poreza na dohodak, što je ostavljena kao mogućnost da jedinicama lokalne samouprave ne padaju prihodi, jer oni će moći zadržati spajanjem prireza i poreza na dohodak, ali mi za to nije pametno govoriti, budući da grad Zagreb će imati povećanje prihoda i u ovoj godini, tako da to je, ja bih prije rekao da je to neki inat onome svemu onome što radi vlada. Mislim da to nije dobro i da to nije dobra poruka građana. Znači, povećanje, kontinuirano povećanje poreza na dohodak gradu Zagrebu i svim lokalnim jedinicama je bio konstantan. Ovo što smo donijeli u pravcu koje mi nismo donijeli u prvo i drugo čitanje, naravno vjerujem da će to biti onako kako smo to učili na vladi, da će se ići u povećanje neto plaće svima kroz mirovinsko osiguranje, i mogućnost da gradonačelnici i načelnici kroz svoja predstavnička tijela donesu političke odluke kolika će biti visina stope poreza na dohodak. U ovom trenutku govori da ćete uvesti maksimalnu stopu poreza na dohodak, to najaviti građanima, to morate biti politički nepismen.